U Washington DC u prošle nedelje održan događaj kojem se u glavnom gradu odala počast bosansko-hercegovačkoj kulturi i umjetnosti. Na mjestu ovog nadasve lijepog i zanimljivog događaja bila je koleginica Azra Dolbury. Kultna umjetnička rezidencija Mansion on O Street ili Vila u ulici O u Washington DC-u ugostila je večer posvećenu BH kulturi. Posjetitelji, među kojima su se našle i brojne svjetske diplomatske zvanice, imali su priliku uživati u dijelima dvojice bosansko-hercegovačkih umjetnika svjetskog glasa, Mersada Berbera i Sejada Sofića. Za organizaciju ovog izuzetnog eventa pobrinulo se Savjetodavno vijeće za Bosnu i Hercegovinu. Do organizacije eventa je došlo prije par mjeseci, s obzirom da je naš također bosanac i hercegovac Adi Karišik, predsjedavajući borda direktora organizacije u čijem prostoru se mi danas nalazimo, smo došli na ideju da u stvari organizujemo event koji će promovirati bosansko-hercegovačku umjetnost u srcu svijeta. A šta je zapravo Mansion on O Street? To je organizacija koja se sastoji od hotela koji nije javni, od kluba koji također nije javni, te od muzeja koji jest javni. I naravno, pored toga imamo našu neprofitnu organizaciju koja to sve podržava. Vila je već decenijama mjesto susreta diplomatske i kulturne elite cijelog svijeta. Osnivačica, svima skromno poznata kao H, zaslužna je i za prvu američku izložbu Mersada Berbera davne 1980. godine. Moved in February 14th, 1980, which is Valentine's Day. Uselila sam se ovdje 14. februara 1980. na Valentinovo i nekih mjesec dana kasnije neko mi je skrenuo pažnju na sarajevskog umjetnika, rekavši kako će mi se njegova umjetnost svidjeti jer smo srodne duše. Otputovala sam u Sarajevo, zaljubila se u njegova djela, zaista su bila spektakularna. Vratila sam se u Sjedinjene Države i skupa sa Svjetskom bankom organizirala njegovu prvu američku izložbu na kojoj je bilo 120 njegovih dijela. Izložba je potpuno rasprodata u roku od 3 dana. Na ovoj izložbi se uz stalnu postavku u vili našlo i 40 dodatnih Berberovih dijela. Uz Mersada Berbera, Sead Sofić, sarajevski zlatar i umjetnik, tvorac nakita u koji se zaljubila regija, ali i hollywoodske zvijezde. Čast je biti na ovakvom mjestu, u ovom prostoru, sa ovakvim velikanima i na najljepši način moguće prikazati ljudima ono što naša zemlja kroz 1000-godišnju tradiciju nosi sa sobom. Mi na ovaj način, kroz izradu našeg nakita, replika, pokazujemo svijetu da smo mi zemlja sa dugogodišnjom, 1000-godišnjom tradicijom. Njegov nakit, pored visoke estetske, ima i dragocjenu istorijsku vrijednost. Primjerci su vjerne replike muzejskih izložaka nakita koji je kroz istoriju kreiran na tlu Bosne i Hercegovine, od kojih su neki komadi pripadali njenim vladarima i plemićima. Inspiraciju za ovu ideju smo dobili prije 10 godina, moja prijateljica Mira Sadjković i ja, i krenuli smo po muzejima tražiti ono što su naši stari pravili. Ovdje neki predmeti datiraju, znači preko 3000 godina su stari, tako da to samo potvrđuje da je na našim prostorima uvijek bilo radišnih ljudi, odnosno uvijek je bilo kulturnog života. The collection is so authentic, it's so aesthetic, it's so unique. Kolekcija je tako autentična, tako lijepa, tako unikatna. Teško je ne pronaći nešto što vam se neće svidjeti i što ćete nositi u svakoj prilici. Ja sam pronašla predivan set sa ogrlicom i ne mogu dočekati da to nosim i u Makedoniji i bilo gdje. I kada god me neko pita, s ponosom ću reći gdje sam je kupila i koju je napravio. Za mnoge prisutne najvažniji su pak trenuci međusobnog povezivanja. Najdraži trenutak večeras jeste povezivanje divnih ljudi večeras koji vole Bosnu i koji vole kulturu. A to je i bila namjera organizatora koji kažu da je ovo tek prvi u nizu kulturnih događaja koji su od izuzetnog značaja za predstavljanje Bosne i Hercegovine u svijetu. Značaj je nemjerljiv s obzirom da svi mi jako dobro znamo šta znači umjetnost, kultura, i mi ga koristimo kao najvećeg našeg ambasadora. To nam je upravo bio cilj, da približimo Bosnian Americans, također sve naše prijatelje na Capitol Hillu, u administraciji, da im približimo ko smo mi u stvari. Da smo mi jedan narod koji ima veliku i dugogodišnju, stogodišnju baštinu i imamo šta da pokažemo.
Dio umjetnina ostaje u stalnoj postavci muzeja O Street Mansiona. Prijateljima Bosne i Hercegovine, ali i onima koji se prvi put susreću sa njenom kulturom, ovaj događaj je istinski predstavio u najboljem svjetlu, a Bosancima i Hercegovcima u Americi pomogao da u sjećanje prizovu neke drage prizore njihove domovine.